Pozdrav svima. Kalina, reci ćao svima. Ćao svima. Evo nas na planini Gučevo. Prelep vidikovac na Loznici Podrinje. Nalazi se iznad Banje Koviljače i prostire se od Drine pa tamo sve do, čini mi se, do Maljana. Inače spada u red najnižih podrinsko-valjevskih planina sa 779 metara nadmorske visine. Ćao. I svojim crnim vrhom od toliko metara, znači to je crni vrh. Evo ovdje smo, maši Kalina, Ćao. ovdje smo kod spomen kosturnice herojima iz Prvog svjetskog rata 1914. godine se odigrala prva rovovska bitka u Prvom svjetskom ratu, takozvana bitka iznad oblaka. I da ne dužimo više Kalina, ali tako? Da. Hoćemo da idemo negdje da šetamo malo kroz šumu. Da. Reci, kako ti je ovdje u Banji Koviljači? Lijepo. S kim si došla? Sa tatom i mamom i sikom. Gdje si bila juče? Na Drini, jel tako? U Drini. Sunčanoj reci. Na sunčanoj reci. Tako je. Ćao svima.